Dobar vam večer, poštovani gledatelji. U osječkoj industrijskoj zoni Nemetin službeno je otvorena tvornica američke tvrtke Jabil, čija je izgradnja nakon jednogodišnjih radova završena ovog ljeta. U prvoj fazi zapošljavat će 1500 radnika. Natječaji su i dalje otvoreni, a traže se zaposlenici različitih profila i stupnjeva obrazovanja. Na svečanom otvorenju rečeno je kako je to najveća pojedinačna investicija u osječko gospodarstvo od hrvatskog osamostaljenja, a da ima i nacionalni značaj potvrdio je i dolazak premijera Andreja Plenkovića. Važan trenutak u povijesti osječkog gospodarstva, svečano je otvorena tvornica o kojoj se puno govorilo u proteklih godinu dana, a malo toga konkretnoga izašlo u javnost. Ni sada kamerama nije bio dopušten ulazak u proizvodne pogone pod objašnjenjem kako je riječ o proizvodnji komponenti za niz globalno poznatih kompanija koje žele zaštititi svoju tehnologiju. S lokalne i nacionalne političke razine samo riječi hvale zbog odluke investitora o dolasku u Osijek. Investicija koja predstavlja još jedan korak naprijed u gospodarskoj transformaciji Osijeka. Kažem još jedan korak jer Osijek ovu investiciju dočekuje iznimno radno. Naime, u Osijeku su u tijeku projekti u javnom sektoru u vrijednosti 350 milijuna evra. Velika većina, odnosno polovica tih sredstava je europskih novaca, što i ne iznenađuje s obzirom da je Osijek u posljednje dvije godine jedan od najuspješnijih gradova u povlačenju sredstava iz europskih fondova. Lijepo je biti na ovakvom događaju u Osijeku koji govori o tome da je projekt Slavonija uspio. Uspio je zato što smo evo zajednički u proteklih 8 godina u suradnji sa županijama i gradovima na istoku Hrvatske uistinu krenuli u veliki transformativni proces ovoga dijela zemlje. Ravnomjerni regionalni razvoj je konstanta vladine politike, a on ne podrazumijeva samo javne investicije, već i privlačenje investitora, naglasio je Plenković. I upravo je dolazak James & Bill, skraćeno Jabil, kompanije sa tradicijom od 58 godina, koja ima 250 tisuća zaposlenih u Sjedinjenim Američkim Državama, ali i diljem svijeta, praktički prisutna na 5 kontinenata. Nakon višegodišnjeg procesa biranja destinacije za novu tvornicu, za novu proizvodnju, za nova radna mjesta, Osijek izabran u konkurenciji još 16 drugih potencijalnih destinacija. To govori o tome da je Hrvatska, Slavonija i Osijek promijenila svoj imidž i svoju sliku. Osječka tvornica prva je greenfield investicija Jabila u Europi u posljednjih 20 godina i iz nje će navodno izlaziti proizvodi koji se upotrebljavaju u medicini i automobilskoj industriji. Ja se želim zahvaliti prije svega svima koji su sudjelovali i u cijelom postupku pregovora, dogovora da bi jedna ovakva tvrtka došla na područje naše županije, naravno na velikom suportu i na velikoj podršci Vladi Republike Hrvatske. Ovo je za nas tvrtka koja u ovom trenutku ima veliki značaj vezano za zapošljavanje, za jačanje gospodarstva koja će sasvim sigurno privući i druge investitore. Tvornica je izgrađena u godinu dana, prostire se na površini od 50 tisuća četvornih metara i raspolaže najsuvremenijom infrastrukturom. U prvoj fazi zapošljavaće 1500 radnika, natječaji su i dalje otvoreni, a traže se zaposlenici različitih profila i stupnjeva obrazovanja. No na novinarski upit koliko je točno trenutačno zaposlenih, nitko nije dao odgovor. Slavonija i Hrvatsko Podunavlje ima tisućljetnu tradiciju proizvodnje vina, no zbog sve učestalijih klimatskih promjena ona se nalazi pred brojnim izazovima. Kako se s njima nositi, gdje su nove prilike u vinarstvu i vinogradarstvu, ali i kako milenijalci i generacija Z mijenjaju vinsko tržište, samo su neka od pitanja kojim se bavila konferencija GO u Osijeku. Tekuće zlato više nije toliko jednostavno proizvesti. Iza vinara izazovna je godina, obilježena vremenskim ekstremima, što se odrazilo i na kvalitetu, ali i na kvantitetu gotovog proizvoda. Može se dogoditi da imamo ekstremno visoke šećere, što za posljedicu može imati i visoke alkohole, a niske kiseline, što naravno nije dobro za vino. Kad govorimo o kvaliteti vina, to nije dobro. Bitno je da
bude jedna lijepa harmonija među svim parametrima, a pogotovo između šećera i kiseline, odnosno između alkohola i kiselina. Da bi to sve skupa preduhitrili, bilo je potrebno, onaj koji je bio malo vidovitiji, koji je imao puno više iskustva, pa početi malo ranije berbu da dobijemo što veću količinu sa nižim šećerima i sa višim kiselinama. Prema našim podacima očekujemo smanjene aranmane oko 20%. Konkretno u brojkama to znači prošle godine smo imali proizvedeno i stavljeno na tržište oko 530 tisuća hektolitara vina. Ove godine procjenjujemo da će to iz dakle berbe 2024. godine iznositi oko 460 do 470 tisuća hektolitara vina. Najjači vinski adut na području Slavonije i Baranje i dalje je grašavina, no zbog navedene situacije moglo bi doći do promjene u sortama koje su ovdje zastupljene. Na kontinentalnom području sad postoji mogućnost da uzgajamo i sorte koje trebaju više topline i veću sumu aktivnih temperatura, a u skoro vrijeme i Gorska Hrvatska će postati pogodna za uzgoj sorata vinove loze ranije zrelosti. Budućnost je vidljivo neizvjesna, a kako joj se prilagoditi moglo se saznati na jednom od panela konferencije GO Graševina Osijek. Ono što mi danas imamo da zapravo potrošač koji dođe kao turista u Hrvatsku, on prvenstveno susreće se sa ponudom brojnih vina koje nemaju ime i prezime, niti se zna njihovo porijeklo, ali mi nudimo kao naš proizvod. Mislim da to vrijeme u uvjetima smanjene proizvodnje prvo moramo jasno iskomunicirati, distancirati, da se zna što je to hrvatski proizvod, kako ga komunicirati. Evo, to je nešto što očekujemo zapravo da svi u kratkom roku daju svoj obol tome da to bude naša ključna komunikacija. Potreba za prilagodbom na vinskom tržištu ne proizlazi samo iz klimatskih promjena, već i iz prisutnosti novih generacija potrošača kojima na odluke o kupnji utječe i kvalitetan marketing. Dobar je bio komentar od upravo distributeri koje smo doveli ovdje kao naše goste da obiđu ovu regiju, dobili smo jedan komentar da primijetili su na svojoj potrošačkoj korpi da upravo ti potrošači promijenili su strukturu proizvoda i da odlaze u neke nove oblike potrošnje. I sami kažu, raduju se i ovom panelu jer nisu do sada praktično nešto poduzeli i žele čuti zapravo ko su ti komunikatori koji se obraćaju novim generacijama, generacija Z, milenijalci. A jedan od načina dolaska do njih su i brojne vinske manifestacije koje se organiziraju na području Osječko-baranjske županije. Mogu reći iz primjera koji je krenuo 2013. godine Večeri vina i umjetnosti s ciljem razvoja vinske publike, da smo stvarno uspjeli povećati broj ljudi i posebice i mladih ljudi koji kušaju vina i onda odlaze kasnije u vinarije otkrivati što je ono sve što nudi vinski turizam u okruženju. Osim Večeri vina i umjetnosti, tu je vinski maraton, vinatlon, Vinos festival. Degustacija je, kao što se vidi, važna, pa ni s ove konferencije nitko nije otišao žedan. Svjetski je dan beskućnika. Više od 10.000 osoba u Hrvatskoj živi u neprimjerenim i nesigurnim uvjetima, a njih oko 2.000 bez krova nad glavom. Ipak, situacija u Osijeku se popravlja, ponajviše zahvaljujući Centru za prihvat beskućnika u kojemu aktivno rade na njihovoj resocijalizaciji i zapošljavanju i koji je upravo na ovaj prigodan datum obilježio 25 godina uspješnog djelovanja. Život se svima može promijeniti preko noći, a upravo to dogodilo se i Robertu iz Valpova. Premda je skoro završio na ulici, nije se predao teškoj sudbini, već je spas došao potražiti u Strossmayerovu 69. Poznao sam tu ljude koji su ovdje, koji su i godinama već jako dugo, neki su i 18, koliko već ne znam svako koje, koliko godine, ali samo su svi ok, djelatnici što rade kao što čuvaju preko noći i preko dana, što nas poslužuju i tako to. I oni su korektni prema nama svima. Mene ovaj se zove, oni puno znače u tome što me tjeraju, ne da tjeraju ovako doslovce, nego ti, da se ideš potruditi za životom, da ideš dalje. Jel? Da ne ostaneš trud, nego znači da se nađe život, da živiš dalje. U Osječkom centru za prihvat beskućnika to nastoje postići nizom aktivnosti, kojima je glavni cilj pomoć korisnicima pri povratku u zajednicu, ali i u pronalaženju posla. Provodimo radionice, to su kroz projekt resocijalizacije koji radimo u suradnji sa Ministarstvom
za socijalnu politiku i kroz te radionice želimo aktivirati i potaknuti korisnike da pronađu snagu, da pronađu svoje talente za ono što im može pomoći da izađu danas sutra na tržište rada i da se snađu ponovno u društvu. Oni nisu, mi volimo reći, na marginama društva, oni su dio društva koji mi pokušavamo evo aktivirati i neki od njih su i uspjeli u tome. Vidim da ima bivših korisnika koji više nemaju potrebu biti ovdje, koji su se na neki način vratili u redoviti život i resocijalizirali i mislim da nam je to najveća radost i držim da je vrlo vrijedno nastojanje Doma za beskućnike da trajno organiziraju različite programe resocijalizacije i da se ne mirimo s tim da te osobe koje moraju ovdje doći da tu i trajno ostanu. Tijekom 25 godina rada kroz ovaj centar prošlo je više od 400 osoba, a trenutačno u njemu boravi njih desetak. Nastojimo održati taj nekakav kapacitet i biti koji je uvijek u pripravnosti. Može se činiti da je trenutna situacija da je to malo, ali se ona u toku godine itekako mijenja. Tako da u dolaskom zimskih mjeseci to se promijeni ili evo kada je sezona ili neki se i zadrže duže na sezoni, tako da se to može promijeniti. Tako da u toku godine 30 korisnika prođe kroz centar, tako da jedni se zadrže kraće, jedni duže, jedni se vraćaju. S jedne strane, drago nam je da postojimo, s druge strane, bilo bi dobro da beskućnika nema na ovim prostorima, ali mi smo svjesni dok je društva, dok je zajednica, oduvijek je bilo oni koji nisu imali osiguran krov nad glavom. Tako da s jedne strane vodimo brigu i zahvaljujemo što se ta briga olakšava kada netko drugi pomogne sa strane. Svi oni uz grad Osijek ulažu napore u poboljšanje ovih prostora kako bi se i privremeni boravak ovdje beskućnicima učinio što ugodnijim. 1999. godine uopće nismo ni znali šta stvaramo u gradu Osijeku, ali je postojalo ono dovoljne snage i energije da pokažemo solidarnost i da pokažemo jednu međusobnu povezanost u borbi protiv siromaštva. Koliko god je bilo teško korisnicima pokucati na ova vrata i tražiti smještaj, toliko nam je drago da u gradu Osijeku postoje takva vrata i da postoji takva sustavna podrška i pomoć beskućnicima u uključivanju u život ove naše lokalne zajednice. Unatoč relativno dobre situacije u gradu na Dravi, broj beskućnika na nacionalnoj razini raste, no dokle god postoje ovakva mjesta, tom problemu će se pokušati stati na kraj. Mladi strukovnjaci s područja Osječko-baranjske županije već godinama nižu uspjehe i priznanja, a među najuspješnijima je Ernestinovčanin Dino Brkić. On se prošloga mjeseca sa svjetskog natjecanja strukovnih vještina i zanimanja mladih World Skills u Lyonu u Francuskoj vratio sa zlatnom medaljom izvrsnosti u područjima zdravstva i socijalne skrbi, kao i medaljom Ponos nacije. Skromno o svojem velikom uspjehu priča Ernestinovčanin Dino Brkić. Ovaj student sestrinstva na Medicinskom fakultetu u Osijeku te zaposlenik KBC-a Osijek u rujnu je bio hrvatski reprezentativac na natjecanju strukovnih vještina i zanimanja mladih World Skills u Lyonu u Francuskoj, a na kojem su 60 disciplina nastupili mladi strukovnjaci iz 90 zemalja svijeta. Njegov dio natjecanja u kategoriji zdravstvo i socijalna skrb trajao je čak 4 dana, a ocjenjivali su se i najmanji detalji. Započinjali smo zapravo sa planiranjem naših intervencija jer smo mi dobili taj nekakav test projekt, testni zadatak u kojem je nama opisan pacijent, njegovo stanje, situacija, sve to tako kako ide, iz čega mi zapravo izvlačimo njegove potrebe, probleme, pišemo intervencije, ciljeve. I na kraju ćemo sami te sve procese i intervencije evaluirati. Kad je došlo vrijeme za odradu zadatka, prvih 5 minuta smo mogli iskoristiti za upoznavanje sa prostorom, nakon čega je krenila realizacija zadatka i nakon toga smo to sve evaluirali. Dino je u kategoriji zdravstvo i socijalna skrb osvojio zlatnu medalju izvrsnosti, a prvo mjesto u snažnoj konkurenciji mu je izmaknulo za samo par bodova. Ja sam imao 70,5 bodova, dok je prvo mjesto imalo 73,1, tako nešto, tako da i manje od 3 boda. A iz svih ovih mjesta između su to bile nijanse, dakle 0,1, 0,2 maksimalno, što je zapravo odličan rezultat, s tim da sam iz Europe
od svih država Europe bio najbolji, što je za nas jako veliki uspjeh, pogotovo za sad sljedeće natjecanje Euroskills, europsko natjecanje, na koje se također planiram prijaviti. Uz medalju izvrsnosti Dino je nagrađen i medaljom Best of Nation, odnosno ponos nacije, kao predstavnik hrvatske reprezentacije koji je ostvario najbolji rezultat. Po povratku u Hrvatsku u rodnom Ernestinovu dočekan je kao pravi sportski heroj. Dino je još od malih nogu kroz školu uvijek pokazivao interes za rast, razvoj, za kreativnost, za osvajanje novih znanja i vještina i zaista se isticao, te je bilo i neupitno da će to činiti i u svom daljem razvoju i u karijeri. Iznimno smo ponosni, kao i naravno njegova obitelj, na sve njegove uspjehe, te smo ga naravno primjereno i nagradili, te je njegova obitelj napravila jedan zaista prekrasan doček u okružju najmilijih. U općini Ernestinovo ističu i kako im je veliki uspjeh njihovog sumještanina bio poticaj da stvore pravilnik o sustavnom nagrađivanju uspješnih učenika i studenata, gdje će se novčano nagrađivati slični vrhunski rezultati. I ove godine povodom Međunarodnog dana volontera, koji se obilježava 5. prosinca, odat će se priznanje pojedincima i organizacijama čiji su trud, predanost i inspirativan angažman pridonijeli pozitivnim promjenama u zajednici i to volonterskom nagradom čiji je natječaj u tijeku i otvoren je do 16. listopada. Volonteri posjeduju snagu za stvaranje promjena i poboljšanje svojih zajednica. Kako bi promovirao volonterstvo kao važnu društvenu vrijednost, Volonterski centar Osijek pokrenuo je 2006. godine godišnju dodjelu volonterskih nagrada. Ova inicijativa prepoznaje i vrednuje doprinos pojedinaca i organizacija koje svojim djelovanjem unapređuju opće dobro. Program će biti sastavljen u narednom periodu, održat će se u Arheološkom muzeju na Međunarodni dan volontera koji je svake godine 5. prosinca. Evo, trenutno skupljamo nominacije. Imamo 5 kategorija ove godine po prvi puta. Prva kategorija je angažman volonterskog tima ili pojedinca. Druga kategorija je primjer dobre prakse uključivanja volontera gdje se mogu nominirati sve udruge, vjerske zajednice i druge organizacije. Treća kategorija je doprinos volontiranja u obrazovanju za osnovne i srednje škole i fakultete. Četvrta je poslovni sektor. Peta, najnovija je doprinos koordinatora volontiranja u razvoju volonterskih programa. Kategorija doprinos koordinatora do sad se smatrala kao dijelom kategorije dobre prakse, no uvođenjem zasebne kategorije želi se dodatno istaknuti značaj svih cijenjenih koordinatora koji su doprinijeli uspješnom planiranju i provedbi aktivnosti. Kada su one krizne situacije, kojih nažalost evo, s obzirom na trendove u svijetu ima ih sve češće, primjećujemo da se građani uvijek vole uključiti na puno većim razinama u to i to je ono sada što moramo vratiti na koordinatore volontera, oni su potrebni tu i naravno kvalitativno i usmjereno volontiranje kako ljudi naravno ne bi, ne daj Bože, nastradali ili kako ne bi nešto pošlo u krivom smjeru. A u zadnje vrijeme mijenjaju se i trendovi volontiranja. Volonteri, ne samo mladi, nego volonteri svih dobnih skupina uključuju više u one kratkoročne volonterske aktivnosti, dakle malo manje postaju dijelom dugoročnog nekakvog volonterskog angažmana, što naravno nužno nije loše, nego moramo samo promijeniti tijek volontiranja, budući da je samo volontiranje po sebi živi organizam. Iako volonteri svojim radom nesebično doprinose zajednici i ne očekuju posebno priznanje, često se ističe kako je jedno jednostavno hvala dovoljno. Upravo ovim nagradama želi se dodatno potaknuti ljude da volontiranje prepoznaju kao vrijednu društvenu aktivnost i ohrabriti ih da se uključe u stvaranje pozitivnih promjena. Odbojkaši Osječke Murse odigrali su svoj prvi europski ogled ove sezone. U sklopu Challenge Kupa u prvoj utakmici Mursaši su poraženi u dvorani Gradski vrt od češke ekipe Karlovarsko s 3:0 u setovima. Nije to bio ni blizu najbolji nastup osječkih odbojkaša koji se još traže na početku sezone, a novi trener Ratko Peris ukazuje na pogreške. Utakmica Challenge Kupa nije imperativ za Osječane, već skupljanje iskustva, iako su željeli pobijediti, ali bilo je 3:0 za Čehe koji su pokazali kako su trenutačno kvalitetnija ekipa. Dosta lagana prva dva seta za goste s 25-15 i 25-18, a onda su u trećem tek domaći narančasti proigrali gdje su imali i vodstvo, ali na kraju ipak izgubili i taj set sa 25-22. Ekipa protivnička bolji nivo i to ti ne da igrati.
I mislim da u stvari da analiziramo od početka. Znači u početku smo bili malo ono, povučena ručna klasika. Znači ne možeš ti početi utakmicu tako. Mi smo pogriješili, ja mislim do 15. poena mi smo im dali 10. Greška servisa, greška na mreži, prijestup na, u skoku, opet greška na mreži. Znači ne možeš tako, takav nivo ne možeš igrati. U ovakvoj utakmici 3 poena, ako daš gubiš se. I to je to. Tek u trećem setu Osječanima je proradio blok i dobar servis i igrali su onako kako bi trebali cijelo vrijeme, ali i to nije bilo dovoljno za osvajanje barem počasnog seta. Utakmica sa Česima sigurno će donijeti dobro iskustvo za momčad koja mora napredovati u igri jer slijede važne utakmice u domaćoj Superligi. Naš prioritet je isto hrvatsko prvenstvo, tu da budemo što bolje, da napravimo što bolje stvari iz utakmice u utakmicu. Ali učimo, evo, učim i ja s ekipom ko kako reagira, ko se kako ponaša, ko kako prihvaća kad dobro igra, kad loše igra, kada ekipa dobro igra, loše, znači to je to. Tako da gradimo nešto, da ćemo uspjeti izgraditi, ne, ja sam pozitivan. Gledam samo pozitivno i ne treba nešto sada lupati nekoga po glavi ili nešto. Idemo dalje, eto što sam i rekao, sljedeća utakmica nam je Centrometal. I baš Centrometal u Črečanu je prvi važan ogled za Osječane, jer trebali bi uzeti bodove protiv vrlo neugodne ekipe koja ih je iznenadila u prošloj sezoni na njihovom parketu. Poslije toga slijedi derbi s prvacima Mladosti u Osijeku, a prije toga uzvrat sa Česima u Karlovi Varima u srijedu. Biće dakle prava odbojkaška poslastica za publiku u Gradskom vrtu već 19. ovog mjeseca. Udruga mladih Hrastin po peti put zaredom organizira Hrastin Fest, dvodnevnu kulturnu manifestaciju koja spaja umjetnost, zabavu i gastronomiju. Festival počinje sutra, Danom umjetnosti, uz likovnu koloniju za sve uzraste od 16 sati, te izložbu radova lokalnih umjetnika i sudionika kolonije u 19 sati. A kako nas vrijeme očekuje u nastavku, otkrit će nam prognoza Kristijana Božarova. Sutra će u Slavoniji i Baranji u noći i ujutro biti oblačnije, mjestimično s kišom, a zatim razvedravanje pa će veći dio dana biti djelomično ili pretežno sunčano. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni. Jutarnja temperatura zraka bit će od 12 do 15, a najviša dnevna od 18 do 21 stupanj. U Osijeku i okolici petak će u noći i ujutro biti oblačniji s kišom, nakon koje slijedi razvedravanje, pa će veći dio dana biti djelomično ili pretežno sunčan. Puhat će slab do umjeren sjeverozapadni vjetar. Temperatura ujutro od 13 do 15, a danju od 18 do 20. Bioprognoza će biti srednja. U subotu će biti pretežno sunčano, ujutro ponegdje uz maglu. Vjetar slab sjeverni. Jutarnje vrijednosti kretat će se od 6 do 9, a dnevne od 17 do 19. U nedjelju će biti pretežno sunčano, ujutro ponegdje uz maglu. Vjetar slab sjeverni. Jutarnja temperatura zraka od 5 do 8, a najviša dnevna oko 20 stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. S vama smo ponovno sutra u 18 sati i 30 minuta s novim temama. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.